Još jedna u nizu zapanjujućih akcija, ujedno i posljednja scena Robin Hooda, snimala se u ponedjeljak poslje podne u Posatu. Filmska ekipa za sam kraj gostovanja ostavila je scene umjetne vatre i dima kako bi se nevjerojatnim prizorima u staroj luci oprostila od grada. Prizori plamena u Posatu snimljeni su s pomoć kontroliranih specijalnih efekata, a kao dodatna mjera sigurnosti u blizini seta nalazilo se vatrogasno vozilo i pripravna vatrogasna ekipa. Radić rekao pravičnog društva. U utorak je u studiju Dubrovnik TV Neta u emisiji U susret izborima urednice Lidije Crnčević gostovao Vido Bogdanović, kandidat HSS-a za gradonačelnika Dubrovnika. Odgovarao je na niz pitanja vezanih uz HSS, Krešimira Beljaka, Stipa Gabrića Jamba, životnom iskustvu i promjenama koje je doživio u poimanju bavljenja politikom. U srijedu su građani kroz razgovor s policijskim službenicima imali priliku iz prve ruke saznati na koji način alkohol djeluje na organizam vozača, kao i moguće posljedice vožnje pod utjecajem alkohola, te se upoznati sa zakonskim propisima koje reguliraju spomenuto područje i isprobati naočale koji simuliraju pijanstvo. Jedan od prioriteta postaje prometne policije je edukacija mladih. Trend nesreća u alkoholiziranom stanju je u padu, ali ovakve represivno-preventivne akcije su nužne da bi se nastavilo u tom smjeru. U sklopu programa Dva dana žena u lazaretima u galeriji Otok otvorena je izložba vezanih stihova Berte Miloš pod nazivom U rano ljeto. Izložba se može pogledati svakog radnog dana do 20. ožujka od 11 do 19 sati. Na konferenciji za novinare u Dubrovačkom SDP-u novinarima su se danas predstavili kandidat za župana ove stranke Davor Penić i kandidatkinja za gradonačelnicu Tatjana Šimac-Bonačić. Na novinarski upit ide li SDP na izbore samostalno ili u koaliciji s HNS-om, Davor Penić je odgovorio. Pregovora s našim koalicijskim partnerima, mi smo u jednoj zoni iščekivanja šta će se desiti sa aktualnim gradonačelnikom. I tako ćemo formirati listu nakon toga. A što se tiče izvršne vlasti, smo se još dogovorili. Možete reći kako ćete to kreirati listu s obzirom na rezultate? Jedan rezultat kako... Mi smo spremni za dvije opcije. Spremni smo za svoju listu, a i spremni smo za listu u koaliciji sa HNS-om. Tatjana Šimac-Bonačić istaknula je kako je ona danas samostalna kandidatkinja SDP-a, ali... Ja ne mogu sada komentirati, ne mogu komentirati ništa što bi bilo da bi bilo. Ja mogu samo reći da sam... Što se rekli? Možete komentirati, možete li demantirati da ćete povući kandidatkinju? Neću niti demantirati, niti ću komentirati. To je odluka gradskog odbora, prema tome držat ćemo se u također odluke gradskog odbora za dalje. Sad mogu reći da sam se kandidirala ispred SDP-a, da je to odluka gradske organizacije, odnosno gradskog odbora koji je napravljen na temelju glasovanja, na temelju ankete. Prema tome, dalje ćemo vidjeti prema situaciji. Sad je situacija ovakva, idemo sa našim programom, program je, kao što sam rekla, grad je za nas, platforma je široka, prema tome uzela sam odgovornost za to da idemo sami sada ispred SDP-a, zapravo da idemo na izbore.